Poštovani učenici, Esselamu alaikum i dobrodošli na još jedan nastavni sat bosanskog jezika i književnosti za treći razred srednje škole. Postoji nekoliko definicija jezika. Za danas sam odebrala jedno. Jezik je veoma složen sistem znakova pomoću kojih se ljudi u određenoj društvenoj zajednici međusobno sporazumijevaju iskazuju jedni drugima svoje misli i osjećanja i obilježavaju se kao pripadnici upravo te zajednice Sve u jeziku se razvija izgovor gramatika i riječi pojavljuju se nove riječi stare nestaju a postojeće se mijenjaju na ovom nastavnom satu govorit ćemo o tvorbi riječi, odnosno podsjetiti se onoga što smo radili na prethodnim nastavnim satima. Sintagma tvorba riječi označava nastajanje novih riječi od jedne ili više riječi. Tvorba riječi je također dio gramatike koji proučava tvorbenu strukturu postojećih riječi i određuje pravila za građenje novih riječi. Polazna riječ u tvorbenom procesu zove se osnovna riječ, a tvorenica je riječ koja nastaje tvorbom. Tako su, na primjer, amidža, voda, vod osnovne, a amidžić i vodovod tvorenice. Tvorenice amidžić i vodovod postaju osnovne riječi za nove tvorenice tipa amidžićev i vodovodni. Niz glasova zajedničkih osnovnoj riječi i tvorenici naziva se tvorbena osnova. Morfološka osnova polazne riječi jednaka je tvorbenoj osnovi tvorenice, a dobija se odbacivanjem nastavka. Već je rečeno da se tvorbeni morfem koji dolazi na početku tvorenice zove prefiks. Onaj koji dolazi na kraju tvorenice je sufiks ili tvorbeni nastavak, a morfem koji stoji između dviju osnova je interfiks ili spojnik. S obzirom na tvorbena sredstva kojima se izražava tvorbeno značenje, tvorenice razlikuje se nekoliko tvorbenih načina. Prefiksalna, sufiksalna, prefiksalno-sufiksalna tvorba, slaganje, srastanje i drugo. U prefiksalnoj tvorbi tvorbeno značenje nove riječi izražava se prefiksom. Prefiks modificira leksičko značenje osnovne riječi, ali i osnovna riječ i izvedenica ostaju u istoj morfološkoj vrsti riječi. Na primjer, od imenice djed će također imenica pradjed, od pridjeva čela od glagola čitati pročitati, od priloga sporo presporo. Prefiksi su porijeklom u glavnom prijedlozi. Mnogi od njih su stranog porijekla, tipa asimetrija, antifašizam, supermarket, ultrazvuk. Sufiksalna tvorba je najplodniji tvorbeni način. Najviše novih riječi u bosanskom jeziku nastaje od osnove i sufiksa, u tvorbi riječi sudjeluje blizu 800 sufiksa, od čega je oko 500 imeničkih, oko 150 pridjevskih, 50 glagolskih i 20 priloških. Prefiksa je desetak puta manje nego li sufiksa. Tvorbeno značenje tvorenice izražava se sufiksom. Sufiksom se od jedne riječi dobija nova riječ, Sufiksi mogu biti imenički, pridjevski, glagolski i priložni. Prefiksalno-sufiksalna tvorba je još jedan od načina tvorenja novih riječi. U prefiksalno-sufiksalnoj tvorbi tvorbeno značenje tvorenice istodobno se izražava i prefiksom i sufiksom. Prefiksalno-sufiksalne tvorenice najčešće su u tvorbenoj vezi s prijedložno-padežnim izrazom, tipa podlaktica, narukvica. Svaka riječ koja sadrži prefiks i sufiks ne mora biti prefiksalno-sufiksalna tvorenica. Slaganje je tvorbeni način kojim od dviju riječi nastaje jedna složenica. Između dvaju dijelova složenice obično se nalazi interfiks ili spojnik. Najčešće je to O, basnopisac ima složenica i bez interfiksa. Tu je takozvani nulti interfiks, spojnik je nula, na primjer Bosna film. Razlikujemo čisto slaganje gdje su dva ravnopravna pojma. Zatim složeno sufiksalna tvorba uz interfiks gdje se upotrebljava još i sufiks i polusloženice koje su nepotpune složenice gdje obje riječi čuvaju svoj naglasak i povezane su crticom, a prvi je član nepromjenljiv, na primjer, Bajram namaz. Srastanje je takva tvorba pri kojoj barem dvije osnovne riječi, zadržavajući u cijelosti svoju morfološku strukturu, srastaju u jednu, tako nastala riječ zove se sraslica. Na primjer, kuće i vlasnica. Nastaje nova riječ kuće vlasnica. Da se još podsjetimo izvedenica. Ukoliko je tvorenica u tvorbenoj vezi s jednom riječju, zove se izvedenica. A takav način tvorbe je izvođenje ili derivacija. Izvedenice su dakle riječi tvorene prefiksalnom, sufiksalnom i prefiksalno-sufiksalnom tvorbom. Poseban je tvorbeni način kategorijalna preobrazba ili konverzija ili transpozicija. Preobrazba je prelazak jedne vrste riječi u drugu vrstu, pri čemu se mijenjaju gramatička obilježja osnovne riječi, ali nema promjene njenog glasovnog sastava novodobijena riječ uzima gramatička obilježja one vrste riječi u koju stupa preobrazba dobija ime po vrsti riječi u koju se osnovna riječ preobražava tako je poimeničenje po pridjevljenje, po priloženje po, po evo nekoliko primjera kako se vrši preobrazba riječi iz pridjeva u imenicu. Potom iz glagolskog priloga sadašnjeg u pridjev. Iz imenice u prilog. Iz priloga u veznik. I iz imenice u prijedlog ovaj nastavni sat završit ćemo vježbanjem. Dakle, odredite načine tvorbe datih riječi. Tačne odgovore slaćete svojim predmetnim nastavnicima. Sa vama je bila profesorica Elvira Đekić.